je sunset, right? Idemo sad idemo. Jo, vidiš šta ovaj radi. Jedan se čak. Op. Ovo je naš. Reklame sad, moramo ovo. Šokirat ću ga opet sa pištoljem. I da. Idemo na drugu mapu. I imamo obavezno pištolje. Idemo da ih probamo. Давай, Мируса. Давай. Даст. О. Бегаш. Аз не стърбим. Ubijali smo ga. Samo što su plaćene reklame. Samo za moj pištolj. Stavili smo. Ovdje bi samo potreban grad kantera. Prvi. Opde. Ovaj
opet da još jednom. Idemo ovdje da daremo. Opisali ste se. A ti i pucaš ali. Da. A ti ostaješ, a? Pobegao si, ja? Moraš ima reklame na igricama. I ovdje ćemo da završimo ovo ovdje video. Samo da završimo. Vidimo se u sljedećem klipu. Je bio Perkan. Vidimo se.